činjenica da kad dobijete dijagnozu karcinoma pluća nije kraj svijeta i da tu imamo puno modaliteta kako je možemo liječiti. Ono što ćemo mi raditi kod svakog puta kad nam dođete, prije nego što procijenimo i počnemo sa kemoterapijskim ili bilo kojim drugim diferentnim onkološkim liječenjem, radit ćemo inicijalnu procjenu vaše tjelesne težine, propitat ćemo zapravo kakve su vaše prehrambene navike i pokušati zapravo djelovati i kroz taj segment da bolest držimo što duže pod kontrolom i osiguramo vašu kvalitetu života. Sama činjenica kad dobijete i saznate da imate karcinom pluća, naravno da vas tu strah, depresija i tuga mogu utjecati na vaš apetit. Ono što je sigurno važno, da prilikom bilo kakve odluke o tome, o mijenjanju prehrambenih navika se posavjetujete sa svojim onkološkim timom.